Dobar dan svima. Sazvali smo ovu konferenciju za medije kako bi još jednom podsjetili na razmjere ove pljačke u HEP-u. Naime, evo jedne jednostavne matematike. Zbog odluke Plenkovićeve vlade iz ožujka 2023. godine, hrvatski građani su platili 900 milijuna eura za dokapitalizaciju HEP-a. Kada 900 milijuna eura podijelimo sa 3,9 milijuna hrvatskih građana, iako je pitanje imali nas i toliko, dobijemo ovakav rezultat. Plenkovićeva vlada je svakom hrvatskom građaninu, dakle svakom od vas koji tu sjedite, iz džepa uzela 226 eura kako bi HEP, kojeg isto vodi HDZ-ovac, pripadnik ovog zloglasnog hvarskog kartela Frane Barbarić, nastavio funkcionirati na način da od INE kupuje plin po 47 eura. Pa zatim ta isti plin prodaje tajkunu Vujnovcu i drugima za cijenu ili od 10 eura čak i po cent, po megavat satu. Dakle, jednostavna matematika. Plenkovićeva vlada je dokapitalizacijom HEP-a uzela četveročlanoj hrvatskoj obitelji 900 eura, odnosno ovogodišnje ljetovanje. Dakle, Plinković, hvarski kartel, je četveročlanoj hrvatskoj obitelji oteo ljetovanje zbog ove pljačke koja se dogodila u HEP-u. Možda će građanima biti lakše shvatiti o kakvoj se aferi ovdje radi. I neće proći Plinkoviću ovi pokušaj da prikažeš ovo kao nekakvu redovnu situaciju u kojoj ne postoji. Ti si jedini čovjek u zemlji koji tvrdi da afera ne postoji. Jedino on još to tvrdi, čak i njegovi ministri više ne. A imamo preko neslužbenih izvora iz vlade da se razmišlja o smjeni ministra Filipovića i Frane Barbarića, što pokazuje da ipak vladu trese mega afera, jer ako se razmišlja o smjeni ministra gospodarstva i prvog čovjeka HEP-a samo kako bi sebe zaštitio, onda je sasvim jasno o kakvoj se ovdje aferi radi. Ali to neće proći samo na ministru gospodarstva i na prvom čovjeku HEP-a, koji je najodgovorniji za ovu pljačku, nego tražimo glavu ove koruptivne hobotnice, a to je premijer Plenković. Imamo sad najnovije informacije koje čak imamo i pravna mišljenja koja kažu da HEP nije morao kupovati sav ovaj plin, da je mogao u određenom trenutku odustati, jer uredba kaže da INA mora prodati HEP-u, ali to ne znači da HEP mora kupiti. Tako da postavlja se pitanje zašto, kad su postojali ti viškovi, zašto je HEP išao u kupnju i što se tu sve događalo, ali ovdje se prepoznaje očita namjera pogodovanja plinskim tajkunima. Ova afera nije nešto negativno, iako ljudi kad vide što se dogodilo, obično im dođe nagon za povraćanjem kad vide što rade ovi lopovi od države, ali ona nije samo nešto negativno, ona je katarzična za ovo društvo. Ona je u konačnici u potpunosti prokazala ovu Plenkovićevu vladu, ali neke od aktera na političkoj sceni koji nastupaju ovdje danima u Saboru kao političko krilo tajkuna Vujnovca i prvog plinarskog društva. I ja sam uvjeren da je razotkrivanje ove afere, koje je otkrio naš kolega Troskot, početak velikih promjena u Hrvatskoj i nešto što će znatno utjecati na ishod budućih parlamentarnih izbora i što će donijeti promjene u Hrvatskoj. Ja ću sada prepustiti riječ kolegi Bulju, koji će se dotaknuti jedne situacije koja pokazuje na lokalnom primjeru kako stvari zapravo funkcioniraju.